Još je prije 2 godine Europska unija donijela odluku o povlačenju klasičnih žarulja u zamjenu za one štedne. No rezultati testiranja štednih žarulja zabrinjavaju. Stručnjaci laboratorija Alab su otkrili da štedne žarulje čim se upale počnu ispuštati kancerogene kemikalije. Lista štetnog djelovanja štednih žarulja je poduža. Štedna žarulja troši 75% manje električne energije i traje 30 puta dulje od one klasične sa žarnom niti. Uporabom štedne žarulje, tvrde u Europskoj uniji, štedi se energija te smanjuje globalna emisija CO2 u atmosferi. Izdana je direktiva prema kojoj su mnoge zemlje počele s postupnom zamjenom svjetiljaka. Te direktive drži se i Hrvatska. Na policama trgovina sve manje klasičnih žarulja, te će štedne uskoro svjetliti u gotovo svakom domu. Izvješće njemačkih znanstvenika iz laboratorija Alab iz Berlina. Štedne žarulje ispuštaju kancerogene tvari, fenol, naftalen i stiren. Ne bi smjele biti dugo upaljene, osobito ne blizu nečije glave. Izraelsko sveučilište u Haifi. Štedne žarulje emitiraju bijelo dnevno svjetlo i ometaju proizvodnju hormona melatonina u organizmu. Mogu prouzročiti rak dojke kod žena, migrene i probleme s kožom. Američko sveučilište je Stony Brook. Bijeli fosforni sloj na unutarnjoj strani stakla štedne žarulje u praksi nije stabilan. UV zrake provlače se kroz pukotine, mogu nauditi stanicama kože i očne mrežnice. Štedne žarulje emitiraju elektromagnetske valove daleko iznad dopuštene granice, smatra Francuska komisija za sigurnost potrošača i Švicarsko ministarstvo zdravstva. Pri reciklaži elektroničkog otpada štedne žarulje imaju poseban tretman jer sadrže otrovnu živu. Samo jedna tvrtka u Hrvatskoj ima licenciju za njihovu reciklažu. Pogoni su u Virovitici i Donjoj Bistri. Nakon što potrošači odlože stare žarulje, naše ekipe ih preuzmu i dovezu se u najbliži sabirni centar gdje se vrši prva faza obrade tih žarulja na način da se one obrađuju i smanjuju se kako bi se smanjila mogućnost loma u toku transporta i isparavanja tih žila. Priprema za transport potrebna je uz obveznu zaštitnu opremu. Upalimo ovaj stroj ovdje, guramo u otvor unutra, žarulje padaju dole, stroj ih melje, padaju u ovu bačvu. Mi, naravno, kad se bačva napuni, stroj stane i onda izvučemo to van, zapakiramo, vagnemo opet, sve zapišemo i to dalje ide na kamione. Daljnjom obradom većina se komponenata reciklira, a otrovna živa odlazi u spalionicu u Austriji. Pri spaljivanju i transportu u atmosferu se emitira velika količina CO2, stoga za mnoge štedna žarulja nije ekološka, što više zdravstveno je upitna. Zato pitaju zbog čega Europska unija inzistira na njihovoj uporabi. Profesor Davor Škrlec smatra da ipak nije riječ o lobiju i profitu. Štedne žarulje proizvode ultravioletno zračenje, ali to zračenje se zaustavlja s unutrašnje strane staklene stjenke gdje se nalazi sloj koji zapravo proizvodi svjetlo. Dakle, nema štetnog zračenja u smislu da se to nešto emitira izvan ovoga samog stakla koje čini tijelo žarulje. Treba izbjegavati postavljanje u spavačoj sobi i kupaonici. Štednu žarulju treba staviti ondje gdje svjetlo često ne palimo, jer je možemo oštetiti. Štedne žarulje treba odložiti u reciklažno dvorište ili ovlaštenu trgovinu. Nikako bacati u koš za smeće. Sa štednom žaruljom treba oprezno rukovati. Ne dirati ovako. Ovo je pogrešno. Dakle, držati je ovdje. Jer malo pipanje, diranja doći će vjerojatno do nezgodnog pokreta, tada će do loma ovog materijala. Ako se razbije ovi elementi ili one su punjeno elementima živene pare ili fosfora. Prema tome otvoriti prozore, napraviti propuh i izaći van najmanje 20 minuta. Nakon toga pokupiti ostatke, prema britanskom naputku, skupiti i staviti u staklenku i odnesti u reciklažno dvorište. U velikoj gomeli podataka i proizvođača, kaže projektant rasvjete Ranko Skanci, potrošači se lako mogu izgubiti. Na tržištu postoje halogene žarulje i LED žarulje, no znatno su skuplji od onih štednih koje se kupe već za nekoliko kuna. Dalekoistočni proizvođač štedi na
sigurnosnim sustavima svoje žarulje i zbog toga ju može napraviti po puno manje cijeni. Međutim, ja savjetujem svima zaista da se ne odlučuju za ta jeftina rješenja jer postoji razlog zašto je nešto jeftino. Deklarativno neka snaga koja je napisana, znači koliko ta žarulja troši energije, u principu nije istina, zbog toga što ona ima isto jedan elektronski sklop koji ju pogoni, a taj elektronski sklop također troši struju. Pa vi umjesto 18 vata što piše na kutiji nekog nepoznatog proizvođača, de facto trošite 30 vata. Savjet je najbolje potražiti u trgovinama rasvjete kako primjerice u radnu ili dječju sobu ne biste postavili žarulju koja bi eventualno mogla zračiti patogeno ultraljubičasto svjetlo.